Osposobljen za napade na tenkove i druga oklopna borbena vozila, Mi-24 uspješno se koristi za pružanje paljbene potpore, pri čemu se mogu koristiti i bombe mase 250 i 500 kg, što nije uobičajeno naoružanje za helikopter te za protugerilsku borbu. Može se posebno uspješno upotrijebiti u zadnjoj ulozi, zahvaljujući tome što predstavlja spoj snažnog naoružanja i mogućnosti nošenja do 8 vojnika, koje može iskrcati i zatim im pružiti paljbenu potporu u borbi protiv gerilaca. Zahvaljujući ovom konceptu, Mi-24 je moguće fleksibilno koristiti za izvršavanje različitih borbenih zadataka, što je rijetkost kod borbenih helikoptera nastalih na zapadu. Ali osim za izvršavanje borbenih zadaća, zahvaljujući oklopu koji ga štiti od paljbe streljačkog oružja kalibra do 12,7 mm, koristi se i za evakuaciju ranjenika, što je bila osnovna zadaća naših Mi-24, zahvaljujući čemu su spašeni mnogi životi hrvatskih vojnika. U ovoj ulozi oklopna zaštita Mi-24 i njegova velika brzina leta, donedavno je Hind, što je kodno ime dano ovom helikopteru od strane NATO-a, bio najbrži borbeni helikopter na svijetu, omogućuje mu izravno spašavanje ranjenika sa same crte bojišnice i brzi transport do bolnice. Prva inačica uvedena u uporabu bio je MIL Mi-24A, prvi put viđen 1974. godine u sastavu sovjetskih snaga u bivšoj istočnoj Njemačkoj. Ova prva varijanta naoružana je PO raketnim sistemom Falanga. Zbog određenih nedostataka, ponajprije ostakljenog prednjeg dijela koji je pružao posadi dobru vidljivost, ali i nedovoljnu zaštitu, vrlo brzo ova inačica zamijenjena poboljšanim Mi-24D, kod kojeg je kompletno redizajniran prednji dio trupa radi veće zaštite posade, a od naoružanja je dodatna Galting strojnica kalibra 12,7 mm. Iduća inačica bio je Mi-24V, iako se po vanjskom izgledu minimalno razlikuje od Mi-24D, u biti je potpuno novi helikopter. Performanse su povećane ugradnjom jače pogonske skupine, zahvaljujući kojoj Mi-24V može postići najveću brzinu od 335 km/h. Borbeni dolet je 160 km. Druga uočljiva promjena je ugradnja novog oružanog sustava, protuoklopnog raketnog sustava Šturm, znatno većeg dometa i učinkovitosti nego prijašnji sustav Falanga. Na 4 potkrilna nosača, po 2 ispod svakog krila, Mi-24V može ponijeti raznovrsne kombinacije ubojitog tereta. To su 4 do 8 projektila Šturm, dopunski spremnik s topom kalibra 23 mm, spremnik s bacačem granata kalibra 30 mm ili s jednom četverocjevnom Gatling strojnicom kalibra 12,7 mm i dvije strojnice kalibra 7,62 mm. Različite bombe, uključujući i kasetne, i 30 dvocjevne lansere nevođenih raketa Zrak-Zemlja kalibra 57 mm. Osnovno streljačko naoružanje, jedna četverocjevna Gatling strojnica kalibra 12,7 mm, smještena u turelu na prednjem dijelu nosa helikoptera, nije mijenjana. Radi vlastite zaštite postavljeni su obrambeni sustavi, i to izbacivač radarskih infracrvenih mamaca i infracrveni impulsni ometač postavljen na stražnjem dijelu pokrova motora. Mi-24 uspješno je upotrebljen u brojnim sukobima tijekom protekla 2 desetljeća. Najpoznatiji sukob u kojem je učestvovao bila je ruska intervencija u Afganistanu. U paru s transportnim helikopterom Mi-8 HIP, Hind je uspješno korišten u borbi protiv afganistanskih gerilaca, izvodeći borbene zadaće koje nisu mogli djelotvorno izvesti jurišni zrakoplovi. Taktika tijekom borbi u Afganistanu mijenjala se s vremenom. U početku Hindovi su leteći napadali ili obrušavanjem s visokih visina, odbacujući obične i kasetne bombe. Ali kad su afganistanski gerilci nabavili lake prijenosne protuzrakoplovne raketne sisteme zapadne proizvodnje, Blowpipe i Stinger, promijenjena je borbena taktika Hinda. Počelo se s napadima iz niskog leta i slanjem drugih helikoptera, najčešće MIL-Mi-2 ili MIL-Mi-4, koji su otkrivali položaje afganistanskih mudžahedina i navodili Mi-24 na njih. Često je odjel od 4 Hinda, nazvan Zveno, djelovao po sljedećem principu. Prva 2 helikoptera uzdigla bi se na veću visinu, privlačeći protivničku paljbu i istodobno izbacujući IC mamce, dok bi druga 2 izlijetala iz zaklona i neutralizirala protivnički položaj. Iskazali su se i u pratnji konvoja vozila kroz teško prohodne afganistanske putove. Hindovi su intenzivno korišteni tijekom građanskog rata u Nikaragvi, kad su sandinističke snage upotrebljavale ovaj helikopter uglavnom za pružanje vatrene podrške. Iako je proizvodnja Mi-24 završena, ovaj će borbeni helikopter vjerojatno biti prisutan u zračnim snagama mnogih zemalja još cijeli niz godina. Modernizacijom, koja se sastoji uglavnom u ugradnji bolje elektronske opreme zapadnog podrijetla, mogu se značajno poboljšati borbene sposobnosti Hinda. Ova činjenica, uz niske troškove održavanja i mogućnost izvršavanja različitih borbenih misija, može produžiti borbenu karijeru Mi-24, možda i u drugo desetljeće idućeg stoljeća.